Pozdrav svima, dobrodošli u Emiramis kuhinju, moje ime je Amela. U današnjem video receptu pokazat ću vam kako da napravite ova preukusna peciva. U posudu dodajem 450 ml toplog mlijeka. Zatim dodajem 2 kašičice suhog digog kvasca, 4 kašičice šećera. Sve ću da promiješam, zatim ću ostaviti 10 minuta da kvasac nabubri. Dodat ću 2 jaja, 50 g rastopljenog maslaca. Ponovno ću sve da promiješam. Zatim ću postepeno dodavati 800 do 850 g brašna. Kada dodate brašno, zatim dodajte i so, 2 male kašičice. Zatim je potrebno umjesiti tijesto, prvo ovako s ovom žicom za mućenje, kasnije ćete preći i na ručno miješanje. Nakon što sam umjesila tijesto, sada ću u posudu uliti 2 do 3 kašike ulja. Premazat ću posudu te ću staviti tijesto. Potom ću prekriti prozirnom folijom i čistom kuhinskom krpom te ostavit ću 1 sat da odstoji. Nakon 1 sat tijesto je spremno za dalji rad. Tijesto prebacite na radnu površinu te podijelite. Od svakog dijela tijesta napravite 1 lopticu. Ja sam dobila 14 loptica. Zatim je potrebno prekriti čistom kuhinskom krpom i ostaviti 5 minuta. Nakon toga razvaljajte tijesto, kao što ja radim u videu. Zatim urolajte. Nakon što ste sve rolnice napravili, ostavite ih 5 minuta da odstoji. Zatim pravite peciva kao što ja radim u videu. Kada ste napravili sva peciva, potrebno ih je poredati u pleh koji ste prethodno obložili papirom za pečenje. Zatim ih premazati sa 1 žumancetom i 2 kašike mlijeka. Nakon što premažete, pospite sa susamom i sa malo brašna. Ostavite ih 15 minuta da stoje na sobnoj temperaturi, a za to vrijeme zagrijte svoju rernu na 200 stepeni. Te ih pecite 20 minuta na 200 stepeni. Nakon što ispečete, pokrijte čistom kuhinskom krpom i ostavite da se prohlade 20 minuta.
potom ih poslužite. Peciva su zaista preukusna, a ukoliko vam se sviđa video, ostavite like, komentaršite i nemojte zaboraviti da se prijavite na moj YouTube kanal Emiramis kuhinja. Zapratite me i na Instagramu amela_emiramis, a do sljedećeg videa puno pozdrava. Ćao!